naravno da je važno da se ovakve akcije potiču i da se ovakve inicijative događaju. Ja sam se odazvala zato što ja prvenstveno radim sa mladim ljudima kroz svoj plesni centar i susrećem se s njima i često dolazi do situacija da su puno, puno otvoreniji prema meni nego vlastitim roditeljima. Jedino mogu kroz vlastito iskustvo i odrastanje govoriti o tome i poticati mlade da slobodno i otvoreno razgovaraju, da budu svjesni situacija koje se mogu dogoditi i da budu odgovorni prema tome, a tako isto i roditelji poticati da jednako djeluju i da razgovaraju sa svojom djecom. Ovaj oblik edukacije je definitivno pohvalan i najbolji oblik edukacije mladih ljudi, jer od uvijek znamo da mladi najbolje educiraju mlade i da tako najbolje i uče. Znanje koje dobiju na taj način stvara jednu veliku sigurnost i samopouzdanje i onda i u situaciji kad dvoume šta bi trebali napraviti, učine, ako znaju, u najvećem slučaju ispravno. Znanje stvara spolno odgovorno ponašanje, to svi znamo. Neodgovorno ponašanje nastaje upravo kao posljedica neznanja. Naučiti mlade da znaju sve o spolno prenosivim bolestima, o načinima kako se zaštititi, o gdje otići kad trebaju dobiti neku pomoć, kad trebaju dobiti testiranje je jako važno. Učimo ih kako da se zaštite od spolno prenosivih bolesti, kako da budu dobro educirani, kada da idu na preglede, ali je neobično važno stalno ih educirati i o cijepljenju. Cijepljenje je jedan oblik prevencije. Prvi puta imamo cjepivo kojim možemo prevenirati jednu spolno prenosivu infekciju, odnosno njezinu kroničnu posljedicu, to je karcinom vrata maternice. Grad Zagreb priključio se i podržao ovu akciju, jer već 8 godina uporno provodimo program edukacije i cijepljenja učenica 8. razreda. Nažalost, odaziv na cijepljenje u okviru programa je bio dosta nizak. Evo, sretni smo da ove godine imamo povećanu procijepljenost i smatramo da su sve aktivnosti koje smo zajedno uložili, između ostalog i ova aktivnost koju smo podržali, doprinijele su povećanju znanja kod roditelja i djece, te isto tako nastavnika unutar škola. Program je jako važan što se tiče edukacije roditelja, jer programom educiramo oko 20.000 roditelja i Grad Zagreb omogućava besplatno cijepljenje protiv HPV-a za sve učenice 8. razreda, besplatno za sve 3 doze. Priključio sam zato što uvijek volim raditi, pomagati nekim dobrim impulsima i dobrim dijelima, pogotovo ako je nešto u smislu organizirano od strane nekih institucija koje su dosta bitne i utjecajne u hrvatskom društvu, kao što je to Večernji list. I definitivno da na mladima svijet ostaje i njih treba usmjeriti u pravom smjeru.